Znaš li da tjedno pojedeš, udahneš i popiješ 5 grama mikroplastike? To je težina plastične bankovne kartice. Odakle sve to dolazi? Mikroplastika je pronađena u morskoj vodi, ribi, soli, pivu i školjkama. A što je s pitkom vodom? Mikroplastika se nalazi u 83% vode i slavine i 93% uzoraka flaširane vode. Iz studije koju je provela neprofitna novinarska organizacija Orb Media. U tvojem tijelu mikroplastika oslobađa opasne otrovne tvari koje te polako uništavaju. Toliko smo zagadili planet da jedemo svoje smeće i time potpisujemo smrtnu kaznu sebi i svojoj djeci. Danas se problem plastike tiče svih, ali ga je nemoguće riješiti u postojećem potrošačkom formatu. Ali mi možemo promijeniti sve. 7. svibnja 2022. godine pridružite se forumu Globalna kriza, mi smo ljudi, želimo živjeti.